Pred národom tvojim si se povjerao, tvojim se povjerao tvojom brizi. Obnovi odluku što si je izrekao prilikom svog ređa. Hoćeš li svoju službu kao vanjen suradnik biskupskog reda i pastir gospodnjeg stada pod vodstvom Duha Svetoga neprestano ispunjavati? Hoću. Hoćeš li Kristova otajstva pobožno i vjerno slaviti na slavu Boga i na posvećenje kršćanskog naroda prema predaji crkve? Hoću. Hoćeš li službu riječi u propovjedanju evanđelja i tumačenju katoličke vjere dostojno i mudro ispunjavati? Hoću. Hoćeš li s Kristom, velikim svećenikom, koji je samoga sebe primio za nas, Otcu, kao čistu žrtvu danice, spješnije se stjedinjivati i s njim samoga sebe posvećivati Bogu za spasenje ljudi? Hoću uz Božju pomoć. Obećavaš li našem nadbiskupu i njegovim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji je u tebi započeo dobro djelo, neka ga sam i dovrši. Amen. Recite se. Gospodine, sjesti u posao.
vrijeme župne zajednice, pozdravite mene kao župnika, nakon toga ću uputiti ja nekoliko riječi. Izvolite. Spasenje duša. Tu sam kao sveđanik poslan prvenstveno
se brinem za vaš duhovni razvoj, duhovni napredak. Ono što je Monsignor Delić rekao, to je koliko vi budete molili za mene, toliko ću ja biti dobro. Znači, ako budem loši, znači da se slabo molili. Prema tome, odmah sad dajte. Na početku lijepo moliti za svoga župnika, to je ono što je najbitnije, ali svakako da ću ja za vas. Pa evo, nadam se otvorenosti, suradnji, ja sam doista radosno srca došao ovdje u župu i duboko vjerujem da ćemo zajedničkim snagama učiniti puno toga i na materijalnom i na duhovnom području. Svima vama želim, evo nekvalje ugodan ovaj današnji dan, a na koncu zahvaljujem našem Monsignoru Josipu Deliću, koji je inače moj stric. Nadam se da ćemo imati još uvijek.